gelem, ungo ne dromeia, malak dile, malak dile. Mi smo Romi. A men sam je Roma. Mi volimo školu. A men voli Saraj škola. Mi volimo naše učiteljice. A meni voli Saramale učiteljice. Šumski savez. U šumi je živjelo 5 neobičnih prijatelja. Pas, lisica, pijetao, hrčak i medvjed. Lako su bili vrlo različiti. Bili su veliki prijatelji i željeli da zajedno stvore najljepše mjesto za život. Jednog dana hrčak, poznat po svom pametnim idejom, reče: zašto ne bismo sagradili zajedničku kućicu gdje ćemo svi moći živjeti i pomagati jedni drugima. Svi su bili jako sretni kad su završili kućicu. Kukuriku! Gelem, gelem, ungo ne dromeia, malak dile, choro de romesa. Gelem, gelem,